To je tema o kojoj možemo puno pričati, o kojoj dugo pričamo. Nažalost, nismo puno napravili po tom pitanju. Čini mi se da puno češće reagiramo nakon što se problem dogodi, umjesto da reagiramo proaktivno, da ulažemo u preventivne programe, a ne da se poslije pitamo zašto se djeca tako ponašaju i tražimo razloge u samoj djeci. Ja mislim da puno razloga trebamo tražiti da bismo našli u nama samima, u nama odraslima koji djeci šaljemo pogrešne poruke, odgajamo ih u pogrešnim vrijednostima i kad se radi o prevenciji zaista puno o njoj govorimo, a premalo je ili uopće nikako ne radimo. Uvijek moramo voditi računa o tome da ako škola kaže da u toj školi nema nasilja vršnjačkog, da nema bulinga, to nije istina. U svakoj školi postoji određena količina nasilja, makar i psihičkog, u smislu da se neko dijete izolira od grupe, da se nekom djetetu podsmjehuju, da mu se rugaju, i to je zapravo nešto gdje odrasli trebaju reagirati i gdje trebaju reagirati i na najmanji oblik i psihičkog nasilja i poslati poruku da se to neće tolerirati. Nije rješenje u tome da stavimo ploču na školu, ovdje je mjesto nulte stope tolerancije na nasilje, pa se onda ispod te ploče djeca tuku ili se jedni drugima rugaju ili isključuju drugo dijete iz grupe. Rješenje je da te novce umjesto u tu ploču ili zajedno s pločom ulažemo u prevenciju. Točno sam vas htjela pitati za ploču, većina škola danas ima takve natpise, međutim taj bullying koji se događa među djecom zapravo je nekakva siva zona, prave se svi da se ne događa, da ga nema dok problem ne eskalira. Nažalost, kad razgovaram s nastavnicima ili stručnim službama iz škole, mnogi od njih mi kažu mi smo nekako dobili ili naputak ili je takva atmosfera u školi da ako kažemo da nasilja nema, onda će ugled škole biti veći. Kao psiholog koja dugo godina radim s djecom i kao ekspert Vijeća Europe za zaštitu djece, zaista odgovorno tvrdim da je puno zrelija ona škola koja kaže da, kod nas djeca se rugaju jedni drugima, šalju određene poruke, izruguju se i njihovim roditeljima i njihovim kućnim ljubimcima, dakle djeca se svašta dosjete, djeca se i potuku, ali mi znamo da se to događa, pa ćemo nešto učiniti da se to dalje ne događa, pa ćemo raditi preventivne programe, pa ćemo raditi s djecom počiniteljima, s djecom žrtvama, a posebno s djecom promatračima. Jer jedna velika skupina djece koja nije uključena u bullying je skupina s kojom treba raditi, jer ako oni šute, oni zapravo na taj način podržavaju nasilje, a često se promatrači stanu na stranu počinitelja da se ne bi njima događao bullying, da ne bi se našli u ulozi žrtve. Tako da zapravo žrtva onda na kraju ostane sama na svijetu. Mi smo radili jedno istraživanje prije dosta godina, Poliklinika i Hrabri telefon, u kojem smo dobili da 27% djece svakodnevno ili gotovo svakodnevno doživljava nasilje. Radi se o nasilju licem u lice. 8% od tih 27% su takozvane provokativne žrtve, dakle djeca koja i čine i doživljavaju nasilje. Jako je važno raditi, znači, ne samo sa žrtvama nasilja u školi, vršnjačkog nasilja, nego i s počiniteljima. Jer to su isto djeca koja evidentno trebaju pomoć, koja evidentno traže pažnju na pogrešan način. I ako škola ne uključi druge institucije, poput centara za socijalnu skrb, ako treba i policija, ako treba i državnog odvjetništva, neće se puno napraviti. Jer centar može otići u obitelj i vidjeti što se događa u toj obitelji. Nažalost, dosta radim sa školama. Puno škola su učinili u školi ono što oni mogu. Obavili razgovor s počiniteljima, obavili razgovor sa žrtvama, obavili razgovor s roditeljima, ali nisu dalje obavijestili centar koji se može uključiti na svoj način i koji u krajnjoj liniji može naložiti u obitelji da vode dijete u tretman ili da obitelj ide u tretman. Mogu uvesti nadzor nad izvršavanjem roditeljske skrbi i na taj način se pomogne ne samo djetetu žrtvi, nego i djetetu počinitelju. Jer nama je cilj da od maloljetnog počinitelja dijete ne postane punoljetni počinitelj nasilja. Još jedan problem koji uočavam je da ako se nasilje ne događa unutar škole, nastavnici ili stručne službe škole znaju reći nije unutar škole, pa to nije naš problem. Kako nije? To je i vaš i moj problem i problem svih nas. Ako su učenici određene škole, bez obzira što se to nasilje može događati i u drugom kvartu, pa to su njihovi učenici.
I naravno da nešto trebaju poduzeti. A onda možemo reći isto tako, ako se događa obiteljsko nasilje i škola to zna, znači školu se to ne treba ticati jer se događa doma. I tekako se tiče i škole i poliklinika u kojoj ja radim i centra za socijalnu skrb, u krajnjoj liniji svih nas koji za to znamo. I sad dolazimo i do toga da ne samo da ih se tiče, nego imaju i zakonsku obavezu reagirati. Apsolutno, postoji protokol o postupanju u slučaju vršnjačkog nasilja, kao što postoji protokol o postupanju u slučaju obiteljskog nasilja. I svi se moramo ponašati u skladu s tim, a postoji konvencija o pravima djeteta, da nemamo ni jedan protokol. Konvencija kaže, dijete ima pravo na zaštitu od zlostavljanja. Prema tome, konvencija je iznad svih zakona i ne možemo se praviti da nas se to ne tiče ako se ne događa u našem dvorištu. Meni su znali nekad liječnici reći, to je liječnička tajna ako mi se dijete povjeri. Nema liječničke tajne kad se radi o djetetu. Kad se radi o djetetu, konvencija o pravima djeteta kaže da smo svi dužni i obavezni reagirati. Naši zakoni su dobro prilagođeni konvenciji i slijede konvenciju i kažu da svatko tko ima informaciju, odnosno sumnju da je neko kazneno djelo ili neko nasilje počinjeno prema maloljetnoj osobi, dužan je reagirati, posebno ljudi koji se bave djecom. I kazneni zakon kaže ukoliko ne reagiraju, zapriječena je kazna do 3 godine zatvora. I ja moram reći da, nažalost, iz moje prakse, dugo se bavim ovom problematikom, mi svi nekako štitimo jedni druge. Mi saznamo da je škola znala da nije prijavila, da je vrtić znao, da je neki psiholog u nekoj zdravstvenoj ustanovi znao, da je neki pedijatar znao i nitko od nas ne reagira. Pa ti ljudi su zapravo, koliko god oni rade s djecom i dužni su, omogućili svojim nečinjenjem, svojim nereagiranjem da se nasilje prema tom djetetu nastavi i onda jedan broj te djece završi kod nas u poliklinici ili sa suicidalnim tendencama, ili s glavoboljama, ili trboboljama, ili izbjegavanjem odlaska u školu bez neke organske osnove, organske baze. Spomenuli ste one koji vrše nasilje, one koji su zlostavljani i promatrače. Mogli bismo najprije o promatračima, ćemo nešto na kraju, o djeci koja su zlostavljana. Najčešće o njima govorimo, pa hajmo od njih krenuti, ali onda i o samim zlostavljačima kojima isto tako treba pomoći. Pa u svakom slučaju osnovno je da žrtva ima povjerenja da se nekome povjeri i da nekome kaže što se događa, a kad kaže da onda taj odrasli nešto i poduzme. U ovom našem istraživanju se pokazalo da koliko god, dakle 1/3 djece doživljava nasilje svakodnevno ili gotovo svakodnevno, tek 11% njih se povjerilo nastavnicima uz obrazloženje da misle da se ili ništa neće promijeniti ili da će biti još gore. I to je zapravo poražavajuće da djeca ne vjeruju da će im nastavnici pomoći. Ali s druge strane to je možda i odraz realnog stanja. Pa, možda se i s razlogom boje. Imam svakakvih iskustava. Neka djeca su rekla kad su se povjerili nastavniku da je nastavnik sve poduzeo, da su stručne službe škole sve poduzele. Neka djeca su rekla da su pokušala reći i da su ih izjednačili sa počiniteljima. Neka djeca su doživjela da su istovremeno pozvali počinitelje i žrtvu. I da su istovremeno s njima razgovarali. A, da se malo popričaju i to riješe. I to riješe. Neka djeca su rekla da su pozvali počinitelje, njega kao žrtvu i nekoliko promatrača, pa su onda tu drugu djecu koja su promatrači pitali imate li vi problema. Naravno da pred počiniteljima će djeca reći nemamo, jer se boje da ne budu i oni žrtve. Tako da je zapravo ta škola poručila djetetu žrtvi ti si znači kriv, ti si odgovoran jer ovi drugi nemaju problema. I to su sve razlozi zašto se djeca neće povjeriti odraslima. Nažalost, i kad razgovaram s nekim ljudima iz škole, oni kažu pa joj, djeca su se uvijek tukla, toga je bilo i bit će. Jako je važno... Ispričavam se što prekidam, ali to je jako često izgovor i škola i roditelja. Da, točno. Međutim, škola, oni koji rade u školi bi trebali znati razliku između uobičajenog vršnjačkog sukoba i bulinga. Ako je riječ o bulingu, riječ je znači o sustavnom i namjernom nanošenju boli ili štete drugom djetetu i da se to dijete ne može samo bez pomoći odraslih obraniti. A ako je vršnjački uobičajeni sukob, djeca se zbog nečeg potuku, posvađaju, ali mogu izaći iz situacije i na neki način su ravnopravni. Ali ako je ovdje
grupa djece ili jedno dijete sustavno bulira i namjerno nanosi štetu drugom djetetu, riječ je o bulingu. I tu se treba uključiti škola, stručne službe, centar za socijalnu skrb, roditelji, po potrebi policija i državno odvjetništvo. Jer ako se to događa recimo u 4., 5. razredu, onda će centar za socijalnu skrb ući u obitelj tog djeteta koji ima 10 godina, pa će ga uputiti i u tretman, govorimo o počiniteljima. Ako treba pomoć obitelji, centar će pomoći i obitelji da se lakše nosi s određenim problemima ili nekim pritiscima ili stresovima, ali ako to pustimo do 8., do 1., 2. srednje, puno je teže onda toj djeci pomoći. Puno je teže onda zaustaviti takva ponašanja, a istraživanja pokazuju da sudjelovanje u bulingu, posebno kao počinitelja, je veliki i značajan prediktor nasilnog ponašanja u kasnijoj dobi. I zato smo svi mi odgovorni da pomognemo ne samo djeci žrtvama, nego zaista i djeci počiniteljima i da radimo s promatračima kako bi razvijali vrijednosti. Moraš stati na stranu žrtve. Ne smiješ dozvoliti svojom šutnjom ili svojim navijanjem poticati počinitelja, jer je to vrijednost koju mi ne priznajemo, ne prihvaćamo i ne želimo prenositi na mlade generacije. I mislim da je takva edukacija i takvo učenje tih vještina puno važnije od nekih nastavnih sadržaja koje satima i satima djeca uče, koje im u životu neće trebati. Kao što mislim da je zaista važno u školu uvesti zdravstveni odgoj, jer bi se kroz zdravstveni odgoj mogle i ove vještine samozaštite razvijati, razvijanje određenih vrijednosti, isto tako kako djecu naučiti kako se zaštititi od svih oblika zlostavljanja i kako pomoći, kako razvijati empatiju, kako pomoći onima koji su slabiji. Mislim da bi se trebalo dosta usredotočiti da se na to zapravo i ne obraća dovoljno pažnje na zlostavljače. Vi radite u poliklinici i sa djecom koja zlostavljaju i sa njihovim obiteljima, rekli ste. Koliko je teško raditi s njima? Jer ovi prvi se obraćaju za pomoć kad se obrate, a druga skupina zapravo i ne smatra da im pomoć treba. Pa znate šta, oni su isto samo djeca i kad dođemo do njihovih tuga i do njihovih nevolja i do njihove duše, zapravo vidimo da su to samo djeca koji imaju neku svoju muku, koji imaju neke svoje probleme, koja često u obitelji nisu viđena. Možda imaju sve, možda imaju najskuplje mobitele, najskuplje tenisice, ali ih se ne vidi, ne čuje i ne doživljava. I imala sam puno djece kojima je laknulo kad su došli i koje smo naučili da mogu dobiti pažnju na drugi način, a ne agresivnim interakcijama. Neka od te djeca su i sama zlostavljana ili fizički pretjerano kažnjavana u obitelji i oni su navikli da je agresivna interakcija jedini način interakcije. Neka djeca jedino na takav način dobiju pažnju. Tako da mislim da je zaista važno da na vrijeme prepoznamo rizičnu skupinu djece koja imaju agresivna ponašanja koja vode k bulingu. I da je toj djeci uvijek vodimo računa da su i oni samo djeca i da je njima potrebno pomoći da se ne razviju, kažem, u punoljetne počinitelje kaznenih djela, jer onda je puno teže pomoći. I ono što mi se isto čini važno da znamo i da naglasimo da čak i sa 15, 16, 17 godina nije kasno raditi s tom djecom i razvijati kod njih empatiju. Jer ako dijete nije dobilo empatiju u obitelji, onda ju nije ni razvilo. I kad počne tući drugo dijete i zafrkavati ga, rugati mu se, i kad vidi da to dijete pati, tuđa patnja ga ne zaustavi. I zato je bitno da već možda i u vrtićkoj dobi radimo s djecom razne aktivnosti kako bismo kod njih razvijali i poticali empatiju i empatična ponašanja. Sad kad ste rekli vidi da nekoga povrijeđuje i nastavlja to raditi, sjetila sam se još jedne vezane teme, odnosno vezane vrste nasilja, to je cyberbullying, gdje možda i ne vide patnju drugoga direktno. Da, zato cyberbullying može biti čak i okrutniji nego nasilje licem u lice, jer nema fizičkog kontakta sa žrtvom i ne vidi se patnja žrtve. Kad govorimo o cyberbullyingu, isto trebamo voditi računa da su ponekad to djeca koja zapravo se počnu zezati, pa se zaigraju. Kad pitam djecu zašto si to napravio, pa jasno se zezao, pa onda ga krene, pa se onda malo zaigra, pa pređe granicu. S takvom djecom je lako raditi. I kad im objasnimo i stavimo ih u ulogu žrtve, oni zapravo shvate što su učinili. Ali imamo djecu koja imaju, dakle, manjak empatije
i to nije sad da se zaigraju, nego zaista ne znaju kad trebaju stati. Imamo djecu koja počnu sa impulzivnim, agresivnim, nasilnim ponašanjem već u vrtićkoj dobi i onda to kulminira u 6., 7., 8. razredu, 1. srednje. S njima je malo teže raditi. Opet se vraćamo na to da je potrebno već u vrtićkoj dobi prepoznati koja djeca su rizična i s njima raditi. Ja se sjećam kad sam prije 20 i nekoliko godina radila u Klaićevoj bolnici, mi smo imali sistematske preglede, psihološke sistematske preglede u dobi od 5 godina. I tada smo mogli uočiti rizičnu djecu, rizične obitelji i na vrijeme reagirati. I svakako se zalažem za to da se takvi pregledi vrate i sad, da imamo dakle s 5 godina ili s polaskom u školu, pa u 5. osnovne, pa u 8. osnovne, da vidimo koja su djeca rizična, koje obitelji su rizične kako bismo im pomogli.